Ideja postaje koja kruži oko Zemlje godinama je bila znanstvena fantastika. Sve do 40. godina 20. stoljeća kada je postalo jasno da je izgradnja takve konstrukcije zapravo realna mogućnost. Period istraživanja svemira, poznat pod imenom svemirsko doba, započeo je 1957. godine, kada je Sovjetski savez lansirao Sputnik, prvi umjetni satelit koji je kružio oko Zemlje. Sputnik je mogao odašiljati zvučni signal putem radijskog odašiljača. Nakon lansiranja, Sputnik je kružio oko Zemlje svakih 96 minuta, a signal se mogao detektirati na Zemlji, te su ljudi diljem svijeta znali da je satelit zaista u orbiti. Ubrzo nakon lansiranja Sputnika, Rusi su ostvarili još impresivniji pothvat, kada su lansirali satelit Sputnik 2 u kojem se nalazilo prvo živo biće, pas Lajka. SAD su motivirani ruskim uspjesima i željom da pobijede Ruse u svemirskoj utrci razvijali vlastite svemirske planove. U siječnju 1958. lansiran je satelit Explorer. Iste su godine svoju ozbiljnost u svemirskim nastojanjima Amerikanci pokazali i osnivanjem nove vladine agencije pod imenom NASA. Prvi čovjek u svemiru bio je ruski kozmonaut Jurij Gagarin, koji je napravio krug oko Zemlje 12. travnja 1961. godine na letu koji je trajao 108 minuta. Samo nekoliko tjedana kasnije, NASA je u svemir poslala astronauta Alana Sheparda na letu koji je išao u svemir, ali nije napravio cijeli krug oko Zemlje i koji je trajao nešto više od 15 minuta. Nekoliko tjedana nakon toga američki predsjednik John Fitzgerald Kennedy najavio je ambiciozan cilj. Vjerujem da se ova nacija treba posvetiti ostvarenju sljedećeg cilja, da prije kraja desetljeća čovjek sleti na mjesec i sigurno se vrati na Zemlju. Osim lansiranja prvog umjetnog satelita, prvog psa u svemiru i prvog čovjeka u svemiru, Sovjetski savez postigao je prije SAD-a i druga svemirska postignuća. Prvi objekt izrađen od strane čovjeka koji je došao do mjeseca, prvu svemirsku šetnju i misiju Vostok 6 u kojoj je sudjelovala Valentina Tereškova, prva žena koja je otputovala u svemir. 60-ih je NASA napravila velike korake u ostvarivanju ciljeva predsjednika Kennedyja, koji su kulminirali slanjem prvog astronauta na mjesec 1969. godine u sklopu misije Apollo 11. Neil Armstrong postao je prvi čovjek koji je hodao po mjesecu. Sljedeća faza svemirskih istraživanja i natjecanja bile su svemirske postaje. Prva svemirska postaja u zemljinoj orbiti bila je sovjetska postaja Saljut 1 iz 1971. godine, nakon čega je uslijedila postaja Skylab NASA, prvi orbitalni laboratorij u kojem su astronauti i znanstvenici istraživali Zemlju i posljedice svemirskog letenja na ljudsko tijelo. Od tada je u nisku orbitu oko Zemlje lansirano 12 svemirskih postaja, od kojih je najveća i najpoznatija Međunarodna svemirska postaja. Njena je izgradnja započela 1998. godine nakon što su se SAD i Rusija, desetljećima suparnici u svemirskoj utrci, dogovorili da spoje svoje planove o odvojenim svemirskim postajama u zajednički cilj.